U zborniku su objavljeni radovi s međunarodnog znanstvenog skupa koji je održan u Zagrebu u travnju 2012. na temu Hrvatski mučenici i žrtve iz vremena komunističke vladavine. Skup je održan pod pokroviteljstvom Hrvatske biskupske konferencije i Biskupske konferencije BiH, a suorganizatori su bili Hrvatski institut za povijest i Institut društvenih znanosti Ivo Pilar iz Zagreba. Ukratko smo obradili što je to uopće komunistička ideologija, jer ljudi to jednostavno ne znaju odakle sve to potiče, kako se moglo dogoditi da su napravili tolike zločine. To slučajno nije moglo biti. I onda smo uspjeli, mislim da smo uspjeli dokazati odakle taj komunizam vuče svoje korijene, i onda smo kasnije prešli na to što je on to sve uradio, pa smo išli po svim biskupijama, nadbiskupijama, redovničkim zajednicama, znači čitava crkva u Hrvata, i na kraju treći dio, onda smo tu pokazali što pojedina zajednica, znači opet biskupija, nadbiskupija, neka redovnička zajednica, što čine na tome planu da te žrtve jednoga dana crkva proglasi blaženicima, odnosno svetima, odnosno mučenicima. U Bosni i Hercegovini jako se malo znanstvenika bavi rasvjetljavanjem istine o komunističkim zločinima na kraju Drugog svjetskog rata i u poraću, kada su likvidirane desetine i desetine tisuća hrvatskih vojnika i civila, pripadnika klera, a godine robijanja po jugoslavenskim kazamatima teško je izbrojiti. Zašto je to tako? Mi ovdje u Bosni i Hercegovini najprije nemamo ni države, jel? Možemo to tako reći, znači ne stoji netko iza svega ovoga. U Hrvatskoj imamo nekakvu državu, nekakvu, sad za sada, ali ni tamo isto tako to zaustavljaju, jer zbog raznoraznih razloga te su strukture još jake. Istina o komunističkim zločinima nad hrvatskim narodom mora biti temeljena na popisu žrtava. O važnosti toga procesa govorio je profesor dr. Mirko Šimić, a magistar povijesti velečasni Pero Brajko o martirologiju Vrhbosanske nadbiskupije. U ovom popisu želimo najprije doznati koliki je broj na jednoj znanstvenoj razini, da bi s time onemogućili zlouporabu broja žrtava, a onda iz ovoga popisanog broja žrtava želimo iz kršćanske perspektive pronaći one osobe koje su posvjedočili kršćansku vjeru u vrijeme stradanja, i onda za te osobe želimo pokrenuti proces za proglašenje blaženima i svetima kako bi nama bili uzor. Također ovim popisom želimo probuditi svijest u našoj hrvatskoj javnosti da vrednujemo žrtve svojih predaka i da iz žrtve svojih predaka izvučemo određenu pouku i poruku. Komisija Hrvatske biskupske konferencije i Biskupske konferencije Bosne i Hercegovine za hrvatski martirologiju, dakle knjigu žrtava, odredila je povjerenike za nadbiskupije za istraživanje podataka o katolicima koji su nestali, ubijeni i poginuli. Oni trebaju, među ostalima, potaknuti ljude, župljane, vjernike, za sudjelovanje u popisu žrtava, jer utvrđivanje njihovog imena i prezimena je jedino što se može učiniti za rasvjetljavanje istine o komunističkim zločinima.